Ajmo početi, molim vas. Kolegice i kolege, već ste imali samu grafiru u preskonferenciji, ono sve što ste mislili reći, ali sad ću malo to i detaljnije. Uvjeravam vas, neće previše dugo trajati, možete postaviti pitanja poslije same prezentacije. Jedna mala napomena, kad budete izlazili, zamolili su me iz hotela da se upišete da imaju djecu koje su. Evo sad reći, prepuštam županu, do županu i našem pročelniku u Žoliću. Srdačan pozdrav svima. Kome je poznato da Splitsko-dalmatinska županija, a i ja osobno kroz župan, uistinu u forte razvoja Splitsko-dalmatinske županije stavljamo demografiju kao jedan bitan čimbenik. Uz infrastrukturu koja je neophodna i nužna, potrebno je da na područjima Dalmatinske zagore i otoka, srednjodalmatinskih otoka, učinimo sve što je u našoj moći da ljudi ili ostanu na tom području ili se vrate na to područje. Podsjetit ću da smo u nizu projekata upravo k tome stremili i podsjetit ću kad bi svi na svim razinama uistinu dodali svoj kamenčić u mozaik demografije da bi i u Hrvatskoj, ali i na području naše Splitsko-dalmatinske županije ta slika izgledala puno bolje. Nadam se ovim aktivnostima i mjerama da će se to kroz 2 ili 3 godine uistinu i dogoditi. Podsjetit ću i to da smo krenuli odmah sa projektom Besplatni udžbenici koji je preuzela Vlada Republike Hrvatske, da smo krenuli i sa projektom sufinanciranja cjelodnevnog boravka u dječjim vrtićima, jer je roditeljima bilo nemoguće preuzimati djecu u radno vrijeme vrtića s obzirom na svoje radne obveze, pa je i to preuzelo ministarstvo i Vlada Republike Hrvatske. Time hoću reći, ako ste proaktivna lokalna zajednica ili županija, to će prepoznati i oni koji su financijski puno potentni, to su resorna ministarstva i Vlade. Zato smo krenuli s projektom Tu je tvoj dom. Sada već možemo reći da je drugi natječaj u tijeku, da je koncem onog prvog natječaja sublimirajući rezultate. Imamo sada već 120 mladih obitelji koji su potpisali ugovore i našli se na području Dalmatinske zagore ili otoka, što je proračunski za županiju težina 11.650.000 kuna. Isto tako mislim da smo jedna od rijetkih županija koji smo uveli sufinanciranje novorođene djece. Gotovo 10.000 djece do sada je primilo pripomoć Splitsko-dalmatinske županije. U financijskom smislu to je negdje oko preko 10,5 milijuna kuna. Nastavak ovog projekta, Tu je tvoj dom, možemo nazvati projekt Budi tu. Budi tu je projekt koji nije jednokratan i koji temeljem javnog poziva, oni koji temeljem javnog poziva ostvare to pravo, će svaki mjesec, bolje rečeno kvartalno, ali za svaki mjesec dobivati po 500, 600 ili 700 kuna.
dobivat će ovisno o tome je li troje, četvoro ili više djece na osnovnoškolskom ili srednjoškolskom obrazu. Te obitelji će pročelnik Tomislav Đonić pojasniti detalje potrebite dokumentacije. Ja samo mogu reći da natječaj od sutra, odnosno javni poziv kreće od sutra, trajat će 21 dan, dakle do 23. ožujka. Poslije toga ćemo analizirati sve one koji su pristigli na javni poziv i svi oni koji te uvjete ispunjavaju ući će u krug onih koji će svaki mjesec, a naravno kvartalno, dobivati za svoju obitelj 500, 600 ili 700 kuna. Moram isto tako naglasiti da ćemo mi u rujnu mjesecu ponovno raspisati natječaj s obzirom da se odnosi na školsku godinu. Iznimno, samo ova školska godina se odnosi od 1. siječnja do konca školske godine, do mjeseca lipnja, jer je tako definirano u proračunu, jer smo radili proračun od 1. siječnja pa za ovu kalendarsku godinu. Isto tako, taj program smo pripremali još prilikom same izrade proračuna, jer još u 9. mjesec je pripreman, kako je proračun stupio na snagu 1. siječnja, danas ide javni poziv, odnosno sutra ide javni poziv u nadi da će po našoj projekciji i procjeni što imamo, će obuhvaćati negdje oko 1000 do 1100 obitelji na cijelom ovom području o kojem smo govorili. Što znači da će to u ukupnoj masi novca za jednu školsku godinu iznositi negdje oko 7,5 milijuna kuna ukoliko se na javni poziv svi prijavi. Moram reći da za ovu školsku godinu će to biti za 1/3 manje, s obzirom da je od 1. siječnja, a da ćemo prvi kvartal isplaćivati negdje, nadam se, koncem travnja, a ovaj drugi kvartal, 4., 5. i 6. mjesec, negdje u srpnju mjesecu, kako bi u 9. mjesec za novu školsku godinu raspisali novi javni poziv. O detaljima samog natječaja, potrebe, koji prostor obuhvaća, će vam reći pročelnik Tomislav Đonić. Hvala. Ja moram birati, jer mi to je svjetlo udarno. Dobar dan, evo, čuli ste od župana više o naravi iz ovog javnog poziva. Ja ću biti vrlo precizan pa ću reći ono što je tehnički važno i informacije koje su važne za roditelje koji su prihvatljivi prijavitelji na ovaj projekt. Dakle, ovaj program potpore obiteljima sa troje i više djece na školovanje odnosi se na sve one obitelji koje žive u jedinicama lokalne samouprave na Dalmatinskoj Zagori, znači u gradovima i općinama Dalmatinske Zagore, ali i u naseljima u Dalmatinskoj Zagori koji su unutar općina i gradova koji su u Primorskoj Hrvatskoj. To su općina Marina, grad Omiš, Klis i Seget. Također smo uključili i naselja u unutrašnjosti otoka i svi oni koji se nalaze unutar tih jedinica lokalne samouprave i tih naselja prihvatljivi su prijavitelji na ovaj natječaj. Što se tiče dokumentacije koja je potrebna za prijavu na natječaj, roditelji će dakle morati uz ispunjena dva obrasca koja će se naći uz javni natječaj, a javni natječaj, rekli smo već, bit će objavljen sutra i trajat će 3 tjedna do 23. ožujka. Javni natječaj će biti objavljen na web stranicama Splitsko-dalmatinske županije, a obavijest o objavljivanju natječaja objavit će se sutra u javnom glasilu Slobodna Dalmacija. Dakle, dokumentacija koja je neophodna za prijavu na natječaj, popunjena dva obrasca, bit će sljedeća: potvrda škole o statusu redovitog učenika, potvrda o prebivalištu od MUP-a kojom će se dokazati zajedničko kućanstvo, rodni list, kopija osobne iskaznice prijavitelja, dakle roditelja skrbnika,
i potvrda banke, IBAN broj računa i OIB prijavitelja. Dakle, to su sve dokumenti, odnosno podaci koji su potrebni. Vjerujem da neće biti prezahtjevno skupiti ovu dokumentaciju, jer svi dokumentaciju ili imaju ili putem e-građani mogu jednostavno doći do nje. Tako da smo na taj način smatrani olakšali roditeljima. Rekli smo da su sredstva potpore koja se mogu ostvariti na ovom javnom pozivu po prijavitelju, dakle ako je riječ o obitelji sa troje i više djece 500 kuna mjesečno, ako je riječ o četvoro djece u obitelji koji su na obveznom školovanju, onda je to 600 kuna mjesečno, i ako je riječ o pet i više djece, to je 700 kuna mjesečno. Sredstva će se isplaćivati kvartalno, dakle svako tromjesečno. Konkretno po ovom javnom pozivu isplatit će se u dva obroka. Prvi je negdje koncem travnja, početkom svibnja, drugi je u srpnju mjesecu ove godine. Očekujemo više od 1000 pa više do 1100 prijava i nadamo se da ćemo vrlo brzo, učinkovito i uspješno se pripremiti za idući javni poziv koji će uslijediti u rujnu mjesecu, početkom nove školske godine. Ovo su tehničke informacije, vjerujem da su vrlo važne za roditelje koji će sigurno iskazati interes u ovom javnom pozivu. Hvala lijepo. Ante, još ti još? Da, jedna mala napomena. Ovaj projekt je, ne znam da li su naši kolege to rekli, ali ovo je jedinstveno hrvatski projekt. Znači, kako smo vidjeli, Hrvatska nema ovako sličnog projekta, niti tu je bilo dovoljno, niti ovoga budi tu. Sad je na kratka napomena, sad možete postaviti sva pitanja. Koliko ti možete? Možemo vratiti samo gdje smo bili.